Studentski zbor je izborno predstavničko tijelo koje predstavlja studente u sustavu visokog obrazovanja, štiti njihova prava i interese te sudjeluje i u svim odlukama vezanim za upravljanje visokim učilištem. Studentski zbor organiziran je po odjelima. Sveučilište Dubrovnik ima 6 odjela i svaki odjel ima 3 predstavnika, s tim da od ove godine imamo i predstavnika studija povijest Jadrana Mediterana, tako da skupštinu studentskog zbora čini 19 članova. Predstavnici odjela zastupaju pojedinačne interese, ali i one na razini sveučilišta, te na redovnim sjednicama rješavaju poteškoće s kojima se studenti svakodnevno susreću. Osim toga organiziramo redovito putovanja, studentske zabave po prvi put po malo studentskim cijenama i trudimo se prilagoditi život, studentski život u Dubrovniku dostojnim studentima. Studentski zbor financira brojne projekte, potiče rad studentskih medija, predstavlja se učilište na nacionalnoj i međunarodnoj razini, imenuje studentskog pravobranitelja kao i predstavnike u Senatu i drugim tijelima sveučilišta. Studentski zbor je jedino zakonski priznato tijelo koje zastupa prava studenata.